Živjeti u skladu sa samim sobom i sa svojom okolinom želja je svakog čovjeka. U današnje smo vrijeme u mnogim područjima života suočeni sa sve većim fizičkim i psihičkim zahtjevima. Zbog toga sve više ljudi pati od tjelesnih i psihičkih napetosti kao što su stres, nervoza i nesanica. Joga naime nije nikakva ekstravagantna disciplina, nikakvo dubiozno iscijeliteljstvo niti alternativa. Svjetska zdravstvena organizacija službeno ju je već odavno priznala kao jedan od znanstveno verificiranih zdravstvenih i terapijskih sustava, a suvremene joga škole posvjedočit će da im sve više polaznika dolazi po savjetu svojih liječnika koji su shvatili istinske terapijske, a prije svega preventivne vrijednosti ovog sustava vježbanja. Sve ovo znaju svi oni koji svake srijede u 6 sati ujutro na splitskoj plaži Bačvice dolaze kako bi dan započeli na najbolji mogući način, vježbajući jogu. Znači jedan program koji već 7. godinu traje i kroz našu želju da besplatnim vježbama ponudimo našim ljudima, našim građanima priliku da se upoznaju s nečim zdravim, nečim aktivnim, nečim što može na određen način naprijediti način života, kvalitetu života i tako dalje. Udruga Joga u svakodnevnom životu organizira ovako besplatno vježbanje na otvorenome i to na 17 lokacija u 13 gradova diljem Hrvatske. U Splitu itekako vlada interes za ovu vrstu vježbanja bez obzira što započinje u 6 sati ujutro. Konkretno Splićana je jako veliki interes, sam dokaz tome što program traje već 7. godinu. Ne bi vjerovali da se ovdje u 6 ujutro, znači svaku srijedu nađe po 50-60 ljudi, što je zbilja velika brojka. To su mahom građani koji prvi put dođu vježbati jogu, čuju negdje čuju informaciju vezano za ovaj program, dođu stranci, a nekad čak i prolaznici koji tu prolaze, vide nas kako vježbamo i znaju se priključiti. Jedan od prvih učinaka joge je izuzetno gibko i elastično tijelo, što nema samo estetsku nego i izrazitu zdravstvenu vrijednost, osobito ako je u pitanju elastičnost kralježnice, njezina pokretljivost i aktiviranje svih mišića koji je drže u optimalnom prirodnom položaju. Jer mnogi deformiteti kralježnice mogu rezultirati bolovima i zdravstvenim tegobama u drugim dijelovima tijela, na ekstremitetima ili organima. Otpornost prema bolestima i zarazama također je bitan učinak joge jer ona jača imunološki sustav i sve obrambene snage tijela. Joga je izvanredno učinkovit i potpuno prirodan način gubljenja suvišnih kilograma, bez nepotrebnih dijeta, bez prisile i gladovanja. Iako se vježbe izvode bez gubitka velike količine tekućine i bez znatnog energetskog trošenja, s vremenom nastupa sustavno gubljenje težine. Prvenstveno zbog izrazitog djelovanja koje joga vježbe imaju na štitnjaču i kompletan metabolizam te pravilnu probavu i redukciju masnih naslaga. No događa se još nešto. Tijelo s vremenom počinje samo odbacivati obilne obroke, masnu hranu i prejedanje. Zbog općeg smirujućeg učinka joge nestaje potreba pretjeranog konzumiranja hrane zbog stresa i nervoze, a to je također bitan faktor držanja idealne težine. Antistresno djelovanje joge u svjetskoj je znanosti već odavno dokazana činjenica, toliko dokazana da je joga neka vrsta sinonima za apsolutni duševni mir i samokontrolu. Za sve vas koji ne možete doći u 6 sati ujutro na jednu od 17 lokacija po Hrvatskoj, istražila sam što biste mogli raditi kod kuće, a da učinak na vaše tijelo bude što značajniji. Kato pred nama je specifičan odnosu na pozdrav suncu, on pripada baš našem sustavu, to je sklop položaja, 20 položaja, ima 8 položaja više nego pozdrava suncu i možemo ga malo kasnije demonstrirati da gledatelji vide o čemu se radi. Vježba je kompleksna, sama po sebi ima i kompleksno djelovanje, aktivira gotovo sve mišiće u tijelu, sadrži gotovo sve pokrete, bitne za naš organizam, potiče rast zvijezda sa unutrašnjim izlučivanjem, produbljuje disanje, jača imunološki sustav, čitav niz korisnih djelovanja ima ta vježba. Postoji stara mudrost koja kaže, kako se brinete o svome tijelu, tako će vam vaše tijelo i vraćati. Brinimo se o njemu jer je to fascinantni mehanizam koji se itekako brine o nama.
Neka vam ljeto i njegova prekrasna jutra budu motiv da započnete dan na najljepši mogući način, u skladu uma, duha i tijela. Dakle, svaku srijedu od 6 do 7 sati ujutro na ovom betonskom platovu na Bačvicama kod kompleksa na Bačama vježbamo besplatnu jogu na otvorenome. Dobrodošli su svi, znači bez obzira na dob, bez obzira na kondiciju, bez obzira na bilo kakvo prethodno znanje o jogi, bez ikakvih potrebnih prijava, najava, upisa, jednostavno dođete i priključite se. Prostirku pod ruke i dobrodošli. Thank you.